Koliko bi čovjek riskirao kad bi svaki put točno znao koliko može izgubiti? Jedan dan dođe mi kolega s posla i kaže... Ajmo na piće. Ma, ne znam, rekao sam ženi da ću se vratiti za poslom na doma. Daj, šta si, daj, nećemo dugo. Ajde. Stvarno? Ajmo. Ali brzo, ne? Zabrljao sam, stari. Stvarno sam zabrljao. Ajde, što pričaš? Sve se da riješiti. A što je bilo sad? Bio sam danas kod doktora. I? Kažu da imam sidu. Nije mi bilo svejedno. Jako često putujem, vrlo sam rijetko doma. Imam ženu i dijete koje volim. I onda mi tako kolega kaže da ima sidu. A jako često smo skupa putovali i na ista mjesta izlazili, zalazili. Dok je pričao nisam ga ni slušao. Vrtio sam po glavi gdje sam bio, s kim, kada. On je primijetio da ga ne slušam i da postajem zabrinut. Na kraju mi je predložio da bi bilo pametno, kaže da i sam odem kod tog nekakvog savjetnika, ne znam. Cijelu noć sam vrtio po glavi što ako. Sutra ujutro odem kod savjetnika, uđem u ordinaciju i čovjek mi se predstavi, kaže mi da sjednem, da je tu da mi pomogne. I da mu prvo ispričam svoj problem i da mu kažem sve što me zanima i da će sve to ostati među nama. Eto, tako je nekako i bilo. Sad kad smo se upoznali, recite što vas dovodi k meni. Ja često putujem, to mi je zanimanje, znate. I, kako bi to rekao, jučer sam bio sa kolegom, naime, priznao mi je da ima sidu. Pa sad ja sam... Mislite li da i vi imate razloga biti zabrinuti po onome što ste mi rekli? Zaključujem da biste se vi htjeli testirati na HIV. Na što? HIV, virus humane imunodeficijencije. To je virus koji uzrokuje sidu ili AIDS, što je drugi naziv za tu bolest. Kada HIV prodre u organizam, on postupno oslabljuje obrambeni mehanizam, to jest slabi imunitet. AIDS ili sida je posljednji stadij bolesti, točnije skupina bolesti koje se javljaju zbog oslabljenog obrambenog sustava u tijelu. Vaš kolega je vjerojatno zaražen HIV-om, a do pojave AIDS-a može proći 10 godina. Tako mi je nešto jučer objašnjavao, baš rekao mi je da možeš biti zaražen, a opet da te nije ništa. Ne, to znači da ne postoje specifični simptomi zaraze. Virus je u tijelu, oslabljuje ga, ali to se ne mora pokazati 10 i više godina. Problem je u tome što cijelo to vrijeme, ni ne znajući, možete zaraziti i druge. Jeste li oženjeni? Jesam. Eto, mogli ste zaraziti svoju ženu, a da toga uopće niste bili svjesni. Nikad nisam tako razmišljao. Mislim, svjestan sam da nisam samo ja u pitanju. Zaraziti nekog. I to sebi još bliskog. Pa dobro, evo recite mi, kako da ja znam kada je netko zaražen? Zapravo, kako da znam da li sam ja zaražen? Jedini način je testiranje. Jeste li u posljednje vrijeme primijetili neke promjene na sebi? Promjene koje bi vas zabrinule? Ne znam, evo sad, kad mi oko govorite, sve mi se čini sumnjivim. Mislite da bih se ja trebao ići testirati? Mislim da bi trebali razmisliti i prisjetiti se u kojoj ste mjeri prakticirali rizično ponašanje. Rizično ponašanje? Najbolje da počnemo iz početka. Sad kad znate što je HIV i AIDS, znate li kako se prenosi? 3 su osnovna načina prijenosa HIV-a. Prvo, nezaštićeni seksualni odnos, vaginalni, analni ili oralni sa zaraženom osobom. Što je više osoba s kojima imate nezaštićeni seksualni odnos, time je i rizik veći da naiđete na osobu koja ima HIV i zarazite se. Isto se odnosi na vašu partnericu ili partnera.
Rizik je posebno velik ukoliko ste imali nezaštićeni seksualni odnos sa osobama koje pružaju seksualne usluge za novac, odnosno prostitutkama. Drugo, unos zaražene krvi ili krvnih produkata u organizam. Osim seksualnim putem, HIV se najčešće prenosi dijeljenjem igala i šprica pri uporabi droga. Rizik postoji i kod transfuzije ako krv nije testirana, te kod tetovaža ili piercinga ako se obavljaju u nehigijenskim uvjetima. Ne koristite tuđe britvice niti drugi osobni pribor. Treće, sa zaražene trudnice na dijete koje nosi. Žena koja živi s HIV-om može prenijeti virus na svoje nerođeno dijete za vrijeme trudnoće, pri porodu ili tijekom dojenja. Ok, puno sam putovao, imao sam partnerica puno i koristio sam kondom. Dobro, neki put nisam koristio kondom, znate kako. Čovjek neki put previše popije, zaboravi, ne ponese. Nema se uvijek i kupiti i što ja znam. Zato sam čuo da kondom uopće ne štiti od HIV-a. Je li to istina? Jedino kondom napravljen od lateksa i ako se ispravno koristi, može zaštititi od HIV-a. Na ispravan način. Nisam uvijek ni imao kondom. Nema ga uvijek kupiti kad ti zatreba. A da ga nosim kod sebe pa da mi ga nađe žena. Sad me još samo mučilo da se odem testirati. Šta ću sad? Što ako sam pokupio to? Šta da kažem ženi? Na poslu. Naime, uz određenu terapiju i svakodnevnu pojačanu brigu za svoj organizam, oboljeli može normalno funkcionirati, nesmetano obavljati svoj posao. HIV se ne prenosi rukovanjem, grljenjem, igranjem ili drugim uobičajenim socijalnim kontaktima, putovanjem u prenatrpanim prijevoznim sredstvima, plivanjem u bazenu, moru ili rijeci, boravljenjem ili spavanjem u istoj sobi, dijeljenjem hrane, čaša ili tanjura, posteljine ili ručnika, uzimanjem hrane koju je pripremila osoba zaražena HIV-om, ako osoba s HIV-om kašlje ili kiše prema vama, nošenjem tuđe odjeće, ubodom insekta ili putem domaćih životinja, davanjem krvi. Recite mi test. Test je besplatan. Ukoliko se odlučite, možete se testirati i danas. Dovoljno je dati uzorak krvi i u kratkom roku ćete znati imate li razloga za brigu. Jedno je jako bitno. Pokušajte se prisjetiti jeste li imali nezaštićeni odnos ili neki drugi oblik rizičnog ponašanja unazad 12 tjedana. Ukoliko je test negativan, a da bi bili potpuno sigurni da niste zaraženi, mora proći najmanje 12 tjedana od posljednje mogućnosti, odnosno situacije u kojoj ste se mogli inficirati. Ne, nikako. Posljednjih 6 mjeseci sam bio na tim kraćim putovanjima, a od te posljednje moje avanture prošlo je godinu i par mjeseci, nešto tako. A test, a šta ako bude pozitivan? Pa dobro, Krago, pa ne putujem u neku Afriku sada, jel? AIDS je pandemija. U cijelom svijetu oboljelo je više od 40 milijuna ljudi. Evo pogledajte. Crvena područja su područja u kojima je rizik jako velik ili gdje ima najviše oboljelih. U Africi je jako veliki rizik. Kako vidite, cijeli svijet je zahvaćen. Moj savjet vam je da se testirate. Iz onoga što ste mi ispričali, mislim da rizik postoji i vi biste morali saznati jeste li zdravi i zbog sebe i zbog drugih. Promislite što sve stavljate na kocku. Ja sam onako zbunjen, tražio još neke materijale da se informiram i otišao. Sutra sam bio na putu 7 dana i cijelo vrijeme sam se pitao da li da odem na testiranje. Onda sam proučio još malo letak koji sam dobio kod savjetnika. A što me najviše ljutilo, 100 puta sam prošao pored takvog letka. 10 bijednih minuta je trebalo da ga pročitam. I onda mi je postalo jasno, kad bih znao da je netko zaražen HIV-om, da li bih uopće riskirao odnos sa takvom osobom? I što je još bitnije, kako mogu znati da netko nije zaražen HIV-om? Razmislite. Ja više nisam mogao. Čim sam se vratio s puta, otišao sam na testiranje. Moram priznati da mi je 1000 misli prošlo kroz glavu, ali se isplatilo. Imao sam sreće. Tek sam poslije shvatio koliko sam zapravo imao sreće.
Kolega nije bio te sreće. Poslije sam i ja mnoge svoje kolege upozorio na rizik. To mi se činilo kao normalna stvar. Reći im, mislim da je i pomoglo. Ponašaju se odgovornije, više ne propuštaju koristiti kondom. Dosta njih je posjetilo savjetovalište. Neki su otišli na testiranje. Ja? Pa ja više ne radim gluposti. Nije mi do toga. Sad kad znam neke stvari, ulog mi je jednostavno prevelik. A vi? Imate li vi što za izgubiti?